Pozdravljamo vas, dragi gledatelji. Vaši voditelji su Eva i... Vid. Vide, ovo je naša prva emisija u ožujku. Pa da, još malo pa dolaze praznici. I Uskrs. Ali prije toga čeka nas još puno obaveza. Pisanje zadaća, kontrolnih radova... Razna natjecanja... Uočenje tjednog vrtuljka. Znaš li kako je mnoge obaveze lakše ispuniti? Kako? Kad smo dobro društvo, uvijek popravlja raspoloženje i sve obaveze izgledaju jednostavnije i lakše. Točno! U dobrom društvu se osjećamo bolje. Eva, nadam se da smo i mi našim gledateljima dobro društvo. A kako naši gledatelji ne bi pomislili kako samo pričamo i nismo pripremili vijesti, najbolje da krenemo. K-R-E-N-I-M-O. Krenimo! Vrtuljak? Vrtuljak spava. Ma samo nas zeza. Znate li da se danas obilježava Svjetski dan divljih zvijeri? Zoološki vrt u suradnji s Ministarstvom zaštite okoliša i prirode i Hrvatskom agencijom za okoliš i prirodu obilježili su Svjetski dan divljih zvijeri. Uz razne zanimljive sadržaje i bogat edukativno-zabavni program, posjetitelji su mogli saznati o ilegalnoj trgovini biljnim i životinjskim vrstama. Eva, možeš li mi nabrojiti nekoliko divljih zvijeri? Tigar, lav, a vuk, ne znam ih više. Bravo, Eva. Zaboravila sam. Dragi gledatelji, 2. ožujka 1873. godine rođena je Marija Jurić-Zagorka. Marija Jurić-Zagorka bila je prva profesionalna novinarka i najčitanija hrvatska književnica. Napisala je Gričku vješticu, Kći Lotrščaka, Knjeginju Petrinjske ulice i još mnoge romane i drame. Marija Jurić-Zagorka pokrenula je i uređivala Ženski list, prvi hrvatski časopis za žene. Uređivala je Obzor, borila se protiv diskriminacije, mađarizacije i germanizacije te prava žena. Povodom obilježavanja 143. godine Zagorkinog rođenja, Centar za ženske studije pripremio je bogat program. Sigurno ste primijetili kako je ova veljača trajala duže nego obično, čak jedan dan. Veljača je imala 29 dana zato što je prijestupna godina. To znači da ova godina ima 366 dana. Prijestupna godina se događa svake 4 godine. Što znači ako se netko rodi 29. veljače, svoj rođendan će slaviti tek za 4 godine. A zašto je to tako? Zbog usklađivanja kalendarske godine s astronomskom godinom. Zemlji je potrebno da obiđe sunce 365 dana i 6 sati. S obzirom da se ne može u kalendaru obilježiti četvrtina dana, dogovoreno je da se svake 4 godine doda jedan dan. Kad ne bi bilo prijestupne godine, nova godina počela bi svake 4 godine dan ranije. A to znači da bi trebalo točno 400 godina da nova godina padne na prvi dan jeseni. Dragi gledatelji, 8. ožujka obilježava se Međunarodni dan žena. O danu žena i na koji će se način obilježiti ove godine, obavijestit ćemo vas u sljedećoj emisiji. U našem tjednom vrtuljku nastojimo vas obavijestiti o događajima koji su zanimljivi za djecu. Nadamo se da nas pratite i posjećujete razne društvene događaje, izložbe, kazališne predstave, koncerte. Evo što smo izdvojili za vas u današnjoj emisiji. Izložba Anđeli svijeta, Anđeli mira otvara se u nedjelju 6. ožujka u 13 sati u Centru za kulturu Trešnjevka. Projekt je osmislila ruska akademska slikarica Julija Ivanova. Projekt je zamišljen da putuje po svijetu od galerije do galerije, mijenjajući autore i postavi izložbe. Projekt je do sada privukao 127 umjetnika iz 11 zemalja. Tijekom trajanja izložbe organizirat će se izložba učeničkih radova i dječja likovna radionica na temu Anđela osnovna škola Ravnica. Za sve ljubitelje lutkarskih predstava imamo lijepu vijest. Uskoro počinje lutkarsko proljeće, koje će se održati u Vukovarsko-srijemskoj županiji.
U sklopu lutkarskog proljeća održat će se posebna manifestacija Vukovarsko lutkarsko proljeće od 14. do 19. ovog mjeseca. Nastupit će 15 lutkarskih kazališta iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije, a izvest će ih 84 predstave u 5 vukovarsko-srijemskih gradova i 13 općina te u Orašju. Ova manifestacija održava se već 21 godinu. Od ove godine povelja za životno djelo nosi ime Zvonka Festinija. Dragi gledatelji, podsjećamo vas da će od 16. do 20. ovog mjeseca održati filmski festival za djecu Kino Kino u zagrebačkom kinu Europa. Na festivalu će se prikazati 30 međunarodnih filmova za djecu do 15 godina. Za predškolce bit će program Moj prvi odlazak u kino. A o najboljim filmovima odlučivat će profesionalni i dječji žiri. Za kraj možemo reći, vidimo se u kinu! Zadarska nadbiskupija napokon je za mlade organizirala PKP. Još jedno natjecanje, PKP. Ma ne, druženje, pjesma i nova prijateljstva. PKP je planinarski križni put koji je svake godine organiziran po biskupijama i nadbiskupijama. Ova pobožnost ove je godine u organizaciji Ureda za pastoral mladih Zadarske nadbiskupije brojila 160 mladih na otoku Ugljanu. Postao je Indijac i ostao Hrvat. Uvijek je govorio da ima dvije domovine, Hrvatsku i Indiju. Gradio je ceste, otimao zemlju Gangesu, podizao naselja, organizirao škole, propovijedao je evanđelje u najudaljenijim dijelovima bengalske prašume. Isusovac Anto Gabrić. U Splitu u nadbiskupijskom sjemeništu održana je sveta misa, te nakon nje dokumentarni film Tamo gdje palme cvatu, na inicijativu Hrvatske udruge Benedikt i Društva Neretva na povodom obljetnice rođenja ovog katoličkog svećenika koji je mnogima pomagao. A pomognite i vi nekome danas. Mnogi nam mogu biti uzor i mnogi čekaju na našu pomoć. Dragi gledatelji, ako razmišljate kako ćete provesti praznike, imamo ideju za vas. Jeste li čuli za proljetni znanstveni kamp? Ako imate od 6 do 12 godina i volite znanost, to je idealno mjesto za vas. A održat će se od 21. do 25. ovog mjeseca. Vide, znaš li što će se raditi u znanstvenom kampu? Znam. Dobro sam se raspitao. U znanstvenom kampu bit će svega. Samo ne dosade, jer sa znanstvenicima nikad nije dosadno. Radit će se eksperimenti, izrađivat će se izumi, radit će se kamp kućica, igrati, učiti još mnogo toga. Ne želim baš otkriti sve. Pa to zvuči sjajno. Iz znanstvenog kampa poručuju da istraživanje plus igra jednako učenje plus zabava. Najbolje da provjerite. I javite nam kako ste se proveli. U sljedećim emisijama obavještavat ćemo vas o događajima, predstavama i radionicama koje će biti organizirane za djecu tijekom praznika. I zato pratite naše emisije. Dragi gledatelji, juniori Dinama izbačeni su iz natjecanja Lige prvaka za juniore. U prošloj emisiji obavijestili smo vas o slučaju tri žuta kartona Matije Fintića, koji nije smio igrati utakmicu protiv Anderlehta. Iako je Dinamo pobjedio Anderlecht 2-0, četvrtfinale će igrati Barcelona i Anderlecht, Dinamovi igrači imat će priliku sljedeće godine. Nadam se da se ovakvi propusti više neće događati. A sad na vedrije teme. Hrvatska ima svjetske prvake u jedrenju. Jedriličari Šime Fantela i Igor Marentić osvojili su svoje drugo svjetsko zlato u klasi 470 u argentinskom San Isidru. Za Fantelu i Marenića ova je sedma svjetska medalja. Osim dva zlata, osvojili su još dva srebra i tri bronce. Bravo, čestitamo. A sad vijesti iz svijeta tenisa. S obzirom da Vid trenira tenis, ja ću mu prepustiti teniske vijesti. Vide, izvoli. Hvala. Hrvatska Davis Cup reprezentacija igra u prvom kolu svjetske lige protiv Davis Cup reprezentacije Belgije. Nakon prvog dana rezultat je 1-1. Marin Čilić pobjedio je Kimera Kopjencena 7-5, 6-3, 7-5.
David Gofan bio je bolji od našeg Borne Ćorića 6-3, 6-2, 2-6, 3-6, 6-3. Danas se nastavljaju mečevi. Našim tenisačima želimo puno sreće. Svi znate da je jako važno baviti se sportom. Znate kako se kaže, u zdravom tijelu zdrav duh. I zato smo vi i ja posjetili plivalište Mladost i raspitali se kakve sadržaje imaju za djecu. Pogledajte što smo saznali. Posjetili smo zimsko plivalište Mladost. Na ulazu smo sreli mnogo djece koja su dolazila na plivalište. Nalazimo se na zimskom plivalištu Mladost. Sada se održava natjecanje u skokovima u vodu i plivački trening. Pa pogledajmo. Ne morate čekati ljeto da bi se zabavili u vodenim sportovima. Dođite na zimsko plivalište Mladost. Baš nam je bilo lijepo. Slažem se. Dragi gledatelji, sigurno smo vam dosadili govoreći kako će biti promjenjivo vrijeme. Ali bilo je upravo tako. Izmjenjivala se kiša, pa sunce, pa opet kiša. Temperature su bile ugodne, čak i kada je kiša padala, sve do četvrtka kada se jako pogoršalo, uz kišu i neugodan vjetar koji je lomio kišobrane. A snijeg je u gorskim predjelima donio probleme u prometu. U sljedećih nekoliko dana očekuje nas promjenjivo vrijeme. Danju će biti toplije, kiša je moguća u noći sa subote na nedjelju. U gorju će biti hladnije, moguće snijeg, dok će na zapadu biti kišovito. Na moru promjenjivo uz kišu, ponegdje mogući pljuskovi. Riječ po riječ, vijest po vijest i došli smo do kraja tjednog vrtuljka. Budite dobri, sretni i veseli. Pratite nas i sljedeći tjedan. Pišite nam na tjedni vrtuljak @laudato.hr. Do sljedećeg tjednog vrtuljka. Pozdravljamo vas!